Tradicijska pjesma Hrvata Središnje Bosne, ali šire i ove godine, čula se na manifestaciji Srce Središnje Bosne, koja je po 8. put održana u Busovači, u organizaciji tamošnje podružnice HKD Napredak. Smotra je prilagođena situaciji s pandemijom koronavirusa. Predstavilo se 8 različitih pjevačkih skupina iz 4 društva Busovače, Viteza, Kiseljaka i Kreševa. Gledatelji su izvedbe skupina mogli pratiti izravno putem portala centralna.ba. Svakom izvođaču fali publika i gledateljstvo. Nije isto kada otpjevate ili otplešete pa dobijete neki ogromnoglasni pljesak ili kad je, ne znam, iz pozadne neka tišina. Možda ljudi plješću pred malim ekranima, ali to izvođači ne čuju. I mislim da je to jedna velika, hajde da kažem, veliki nedostatak svih ovih prilagođenih manifestacija koje se održavaju, ali evo, bitno je da obilježimo te stvari, da ljudi ipak mogu pogledati program i mislim da će biti dosta gledatelji uz male ekrane, odnosno uz laptope, uz mobitele, uz šta već gledaju i mislim da će biti zaista popraćeno. Članovima ovih društava kažu nedostaju koncerti i druženja. Jako im fali i publika, no zadovoljni su i ovakvim nastupima. Nije da nam to baš štima, ali bolje išta nego ništa, što bi rekli. Ove godine skoro nismo nikako nigdje ni pjevali ni nastupali, tako da nam je ovo dobro došlo i zahvaljujem se Napretku iz Busovače što nas se sjetio, što su nas pozvali. Hvala lijepa svima. Ovo je prvi put da imamo ovakav nastup. Mada, evo, ove moje žene koje večeras nastupaju, ovo njima tek drugi nastup javni. Pa je to njima baš onako neobično, znači da nemamo publike. Ipak je drugačije kada je tu publika i adrenalin, ali mislim da će ipak biti dobro sve. Nadamo se da će i ovo brzo proći. Pa i ja se nadam i da se vratimo našim ustaljenim aktivnostima, koncertnim djelatnostima. To je jedna, znači, skraćena verzija, već ste sve čuli, ove manifestacije Srce Središnje Bosne. Kako će biti, bit će. Potrudimo se da pokažemo malo kako se mi trudimo da održimo i njegujemo tradiciju našeg naroda. Ovogodišnja smotra Srce Središnje Bosne u Busovači posvećena je vokalnoj tradiciji. Pjevačke skupine su se predstavile izvornim narodnim pjesmama te aranžiranim izvedbama zborova i vokalno-instrumentalnih sastava. Iako nije bilo društava iz inozemstva, smotra je programski zadržala svoj međunarodni karakter. Smotru je otvorio predsjednik HKD Napredak i predsjednik Busovačke podružnice tog društva Josip Križanović. Kazao je kako su ipak, unatoč teškom vremenu, našli model za održavanje tradicije, jer radili su to i naši preci kroz stoljeća u mnogo težim okolnostima nego je aktualna.